Dobar dan dragi gledatelji, u ovom tutorialu ću vas naučiti jedan dobar trik. Znači, ići ćemo na file new. Dobro, onda šta ću vas danas naučiti, vidit ćete. Znači, kako ćete koristiti koristit ćemo danas rectangle tool, se zove. Tako, uzet ćemo, vidite, on nam omogućava da ne možemo okolo, osim u tom krugu, farbat ništa. Znači, odaberete si boju, kako god hoćete, vidite, birajte, eto. Ovo, sada uzet ćemo gumicu, stavimo na običnu točkicu, smanjimo veličinu, vidite. Sad ćemo to izblijediti, vidite. I sada, kako bi dobili neke zanimljive stvari, ovo smo napravili dobro. I sada ovako iznutra nešto nacrtate, tako nešto. Vidite. I tako možemo svugdje ići okolo po ekranu. Znači, to cijelo vrijeme ovako našarate brzo, ne mora, to uopće ne traje dugo. Uzmete gumicu, ali ovaj puta ćemo ovo uzeti. Vidite, uklanja odmah i ovako neke linije vučete ili kako već hoćete. I to bi vam moglo dosta dobro izgledati. Znači ovo, vidite, ovdje smo pogriješili. Znači uzet ćemo gumicu i ovo ćemo, preko ovoga ćemo lagano preći. Znači možemo ovdje stvarno svašta raditi. Samo što je problem sad zbog layera, ja sad samo ću vam ovaj jedan mali cool efekt pokazati. To je to. U sljedećem tutorialu znači ću vam pokazati kako da svjetla, kako da napravite. Znači, evo ga, i tu sad možete ovako neki tekst staviti. Kliknete, znači da bi označili, maknuli taj, ništa. Da ga označite, znači taj rectangle tool, onda odete samo, znači ako smo ga tu povukli, kliknite samo sa strane. Onda odemo na text tool i ako napravimo neki tekst. Nešto malo ga savijemo i evo. Tako možemo neke stvari raditi. A boja, znači ovoga tu efekta. Boja ovisi o ovoj tu boji. Ovdje, vidite, tu ju stavite. Sad će biti tekst, ali nije bitno, to vam hoću pokazati. Znači, evo ovaj tutorial je brzo završio. Doviđenja.